Gdje čuvati vaše kriptovalute? Jako zanimljivo pitanje. Sigurnost je danas na prvom mjestu i ovaj mnogi se sada boje kad su vidjeli što se dogodilo sa FTX-om. Milijuni ljudi su ostali bez svojih kriptovaluta. Evo sada blok Fajda je na udaru da su i oni gotovi. Puno toga se događa u kripto svijetu. Ljudi koji su već unutra su zabrinuti gdje će čuvati svoje kriptovalute da su na sigurnom, da se ne moraju bojati da će ostati bez njih i onda sam prije prije par minuta završio sa gledanjem jednog live na TikToku. Crypto Insider doslovno, doslovno čovjek ubija skoro sat vremena. Brutalan, brutalan live. Tako da ako ste na TikToku svakako Crypto Insider zapratite čovjek nenormalne stvari radi u kripto svijetu i zadovoljstvo mi je da ću ga imati uskoro ovdje na kanalu kao gosta. Međutim, ono što želim reći je jedna jako zanimljiva rečenica ko, koju sam čuo u tom live -u. Neko isto tako postavio pitanje vezano za čuvanje kriptovaluta i kao dalje Binance siguran i neko je rekao Uh, Gle, ovako, uh, ako Binance padne, onda ti je sve jedno gdje ih čuvaš, onda je gotovo. I mislim da su ljudi u pravu 130 milijuna korisnika na jednoj takvoj minjačnici da, da Binance padne... Jednostavno, to je to kraj. Uglavnom, što sam htio reći? Ajmo mi onda u ovom videu, o, ja ću vam reći neko svoje mišljenje, već sam to spominjao i u nekim ranijim videima, međutim, evo ovaj video neka bude poseban samo za to, samo za vas koji ste već unutra u kripto svijetu, za vas koji ste možda početnici, neko moje mišljenje, moje viđenje, gdje je to najsigurnije čuvati kriptovalute i kako ja osobno to nekako raspoređujem i zato ću na broj 1 odmah ću vam pokazati trenutno najsigurniji novčanik na svijetu, najsigurnije mjesto, najsigurnije utočište za vaše kriptovalute koje postoji opće poznato, znači ledger, jednostavno nema sigurnije stvari u kripto svijetu u ovom trenutku od ledgera. Ako ste imali u kriptu, onda to već znate. Ako imate malo više novca u kriptu, ako imate malo više toga, onda ga već vjerojatno i koristite, jer jednostavno kažu nisu vaši ključevi, nisu vaše kriptovalute, vidjeli ste sad na FTX-u što se dogodilo, da ste čuvali to na Ledgeru, niko živ ne bi mogao do njih. Tako da Ledger definitivno najsigurniji, najkvalitetniji, najbolji način za čuvanje vaših kriptovaluta, za vas koji možda nemate Ledger, stavit ću dolje u opis ovog videa link preko kojega možete ako želite kupiti sebi jedan leđer. Budite oprezni, nemojte googlati, nemojte kliknuti na oglas neki, nemojte kliknuti na neku krivu stranicu a, točka .net, točka .bla, točka .xy, ima razno raznih imitacija, negdje ćete nešto otići u web shop, nešto ćete platiti, misleći da će vam doći pošta, pošta vam neće doći nikad, tako da uvijek idite na glavne i službene stranice, link u opisu videa za ledger, a onda broj 2, jednostavno jedan isto od najsigurnijih načina za čuvanje kriptovaluta, već vjerojatno imate Trust Wallet, mi svi koji smo se voljeli igrati još uvijek se malo zaigramo sa šitarama koje još nikad nisu izlistane na neke velike mjenjašnice, na poznate mjenjašnice, neki projekti na kojima pokušavamo uhvatiti x2 po pobjeći iz njih, mi svi volimo rabiti Trust Wallet, tako da Trust Wallet sigurno broj dva Moram se vratiti, ima jedan dobar meme na Ledger, evo ovako je tip objavio na, na Twitter, ovo je jedan od glavnih mimova zadnjih 2-3 dana što, što kruže, kao pohvalio se da je napokon prebacio 543 Bitcoina na svoj Ledger, uslikao ponosno, a onda je dolje stavio ovaj Recover Key, tako da je nažalost čovjek poslije vjerojatno i ostao bez svega, naravno ovo je vjerojatno sve fake, međutim dobar je meme, tako da... Nemojte dijeliti svoje riječi nikad nikome, pogotovo za Trust Wallet, prevaranti pokušavaju na sve moguće načine doći do vaših ključeva, tu budite oprezni, uvijek sigurnost na prvom mjestu, nikad nikom ne davajte svoje ključeve. Broj 3, ja ću na broj 3 staviti kriptomat, zater ne samo zato jer ja kao sad surađujem s njima i to je to, nego zato jer u dvije godine naše suradnje, ako sam u ikog stekao povjerenje, onda je to u ove ljude, u sve što rade, evo sada imamo i akciju na kriptomatu za sve stare i za sve nove korisnike koji kupe do kraja godine 100, 100 eura ili više kriptovaluta, dobit će 20 eura bonus i ulaze u nagradno izvlačenje gdje ćemo nekome dati naš target je 10.000 eura, možda će biti manje, možda će biti više, vidjet ćemo kakav će biti odaziv. Uglavnom na kriptomatu držim dosta toga i jednostavno vjerujem ovim ljudima, rade dobar posao, ne izlažu, ne izlažu kriptovalute od svojih korisnika vani, ne klade se s njima, ne ulažu ih nigdje sa strane, jednostavno rade dobre stvari i vjerujem ovim ljudima. Tako da svakako kriptomat je jedan od link za sudjelovanje u nagradnoj igri, ću vam isto staviti dolje u opis ovog videa. I link za registraciju ako ste možda novi. I na četvrtom mjestu Binance za koji smo rekli na početku ovog videa, ako padne Binance, e onda pada sve, tako da Binance koristim već dugo, imam i ovu, pokazat ću vam, pokazat ću vam znači Binance karticu po cijelom svijetu gdje god putujem, uvijek plaćam sa Binance karticom bez ikakvih problema tako dakle, da Binance je moj izbor broj 4, ne bi išao u širinu, ne bi volio ići u širinu iz razloga jer puno toga se danas događa u kripto svijetu, jednostavno stvari su nepredvidive. puno je stotine, stotine, stotine mjenjašnica danas, Mnoge od njih izgledaju super, dizajnirane su predivno, vi ne znate ko stoji iza njih, ko zna gdje su registrirane, ko zna kako posluju, vidjeli smo velike što rade. I sada jednostavno od onih, od onih situacija kad smo jednostavno voljeli uložiti neki novac u tokene od mjenjačnica, misleći da će se stvari dobro razvijati u godinama koji su ispred nas, nakon ovoga sa FTX-om, nakon ovoga što se dogodilo, mislim da više nikad neću uložiti novac u token od neke mjenjačnice. Sve dok ne bude to malo više, recimo, regulirano da se zna doslovno ko pije, ko plaća u tom svijetu, tako da zato mi je drago da kriptomat nema svoj token, da nisu igrali igru kako igraju mnogi drugi, dok recimo BNB od binance je ipak jedna druga priča e, i sam Cizi Binance je rekao da nikad nigdje nisu davali kao kol kolateral svoj BNB da igraju fair, pošteno, otvoreno i korektno, tako da ne bi išao u širinu. Neko moje osobno mišljenje nije nikakav financijski savjet, nije nikakav kripto savjet, vi uvijek napravite za sebe vaše vlastito istraživanje, neki vlaš vlastiti research i uvijek donesite odluku na osnovu vaših istraživanja i tako dalje, gdje ćete držati svoje kriptovalute, kako ćete ih rasporediti, koliko ćete staviti na volet, koliko na jednu mjenjašnicu, koliko na drugu mjenjašnicu. Ako volite nekad kupovati, prodavati, tradati, onda jedan dio uvijek držite na mjenjašnici, onaj dio koji držite long term, dugoročno, držite na vanjskom nekom novčaniku, kako god vi želite, kako god vi mislite da, da je za vas najbolje, ali ono što je sigurno i s čim ću zaključiti ovaj video, prije nego e, naravno zaključen ću vas pozvati jedan jedini like da date ispod ovog videa, puno ćete mi pomoći u razvoju kanala i naravno da zaključim sa rečenicom koja je opće poznata da jednostavno nikad nemojte držati sva jaja ljudi u istoj košari jer ako košara padne, razbit će vam se sva jaja. Tako da dobro rasporedite jaja i vidimo se u idućem videu.